Dobar dan još jedan put svima, ja sam Kruno Malenica. Po struci sam magistar sociologije, ali mislim da za ovu temu ću moći dobro pokriti ovaj nekakav terenski dio izvještaja, s obzirom da sam također dosta aktivan u civilnom sektoru kroz različite projekte i radionice. A vam u znanstvenom nastavnom radu sam također zaposlen na Filozofskom fakultetu, između ostalog i na kolegiju sociologije odgoja. Premda naše današnje teme neće biti samo područje sociologije, bit će tu i pedagogije, bit će i razvojne psihologije, bit će i medija dosta, tako da jedna dosta zanimljiva tema, nije samo nužno namijenjena za očeve, tako da mislim da je korisna svima koji se bave općenito bilo kakvim radom, ali i svima koji koriste bilo kakvu tehnologiju i medije u svojim obiteljima. Sam projekt je vezan dakle za poziv podrška roditeljstvu za 2023. godinu od strane Središnjeg državnog ureda za demografiju mlade, a nositelj projekta je Udruga Obnova iz Splita. Ovo je prvi od 9 predavanja, odnosno radionica, nešto između. I startamo sa temom integracija tehnologije u obiteljski život. Dakle, danas ćemo se dotaknuti primarno informacijsko-komunikacijske tehnologije, dakle nekakve upotrebe i pametnih mobitela najviše, ali i svih drugih oblika tehnologije u kućanstvima. Ne nužno samo sa djecom preškolske ili školske dobi, ali to će biti nekakav fokus današnjeg izlaganja. Ovdje smo pripremili kao nekako 4 ključna pojma s kojima bi trebali danas razmišljati. To su obitelj, roditeljstvo, informacijsko-komunikacijska tehnologija i integracija zapravo svih tih pojmova u nekakvu zajedničku cjelinu. Nećemo sad puno ići u teorije, u nekakve filozofije, ali za našu temu bitno je naglasiti zapravo da je obitelj struktura odnosa interakcija u kojoj zapravo glavnu ulogu imaju roditelji. S obzirom na moderan tip obitelji, kad više i nema više generacijskih obitelji sa toliko uključenim djedovima, bakama, rodbinom, sad su roditelji zapravo ti koji su glavni nekako primarni faktor odgoja. Druga bitna stavka je ova vezana uz obitelji koje su žrtvovane interesima kapitala. Dakle, to su nekakvi zahtjevi tržišta rada, odnosno nužnost da se neki novac zaradi, što jasno ostavlja puno manje vremena za rad sa djecom. I treća stvar bi bila važnost stavova, odnosno važnost, kako ovdje autori navode, te nekakve dosljednosti između uvjerenja, vrijednosti koje neki odgajatelj, roditelj ima, stava koji iznosi prema djetetu, ali i ponašanja kao trećeg faktora, odnosno djelovanja, kako bi zapravo dijete moglo učiti po modelu prema onome šta vidi od svojih roditelja. Sve to dakle se očituje u nekakvim odgojnim stilovima koji su također dosta bitni. Sami po sebi predstavljaju nekakvu ukupnost ponašanja, ali to je puno bitnije i puno više od toga. Danas imamo jedan problem koji je dosta primijećen u istraživanjima diljem svijeta, ali najviše zapravo u zapadnoj civilizaciji koje smo i mi dio, a to je zapravo ovaj permisivni, odnosno popustljivi odgojni stil. Generalno postoje 4 tipa odgoja. Autokratski, koji bi bio jedan strogi tip, možda vam reći sad već malo zastarjeli, u kojima se nije toliko zapravo omogućavalo djeci nekakvo pravo glasa, ajmo to tako nazvat. Imamo jedan ravnodušni, indiferentni stil koji je dosta zapravo neprisutan u odgoju, tako da se djecu pušta da idu sami svojim tokom. Imamo taj permisivni popustljivi stil, imamo demokratski koji je zapravo spoji nekakav balans strogoće i davanja nekakve brige i pažnje djetetu. A upravo ovaj zapravo odgojni stil najprisutniji u današnjem modernom društvu i postoji dosta istraživanja knjiga na tu temu, tako da neki zapravo autori govore o pandemiji popustljivog stila odgoja u kojem djeca zapravo postaju praktički glavni akteri u obitelji, tako da sve više i više utječu na ono kako se oni smiju ponašati, zapravo sami odlučuju. Tako da, bitna stvar u tom kontekstu je postaviti jasna pravila ponašanja, postaviti granice djeci, odmah u startu vezano za općenito šta god, uz naravno dosta dobro razrađene argumente, jer
kao što smo već spomenuli, ako jedno govorimo, a mi opet drugo radimo, djeca će jasno vidjeti da nešto nije u redu i samim time to neće imati učinka. Po tom pitanju postoje dosta programa za obrazovanje roditelja, premda kroz sustav zapravo i odgoja obrazovanja ili mi kroz srednju školu i fakultete, niko od nas nije polagao nikakav tečaj za roditeljstvo. Danas je situacija malo bolja, ali čisto kroz ovaj civilni sektor, kao što smo i mi sad ovdje, više manje kroz nekakav civilni sektor došli ovdje. Tako da tih programa stvarno ima i dosta su praktični, nije čak nužno niti dolaziti fizički, postoji sve na internetu, postoji dosta priručnika na različite teme vezano za roditeljstvo, tako da svak zapravo ko hoće može se sam malo angažirati. Neke ćemo mi priručnike i kasnije proći da vidimo o čemu se radi. Bitna stvar vezana za današnju temu je taj suvremeni medijski kontekst, zapravo kao što smo već naveli, ta suvremena obitelj koja je postala jednogeneracijska i koja je sve više opterećena osobnim interesima, odnosno napredovanju u profesiji, u karijeri i nekakvom materijalnom blagostanju, tako da se rad sa djecom, pa čak i rad na sebi općenito, nekako vrijeme za sebe, nekakva energija za sebe, sve manje i manje uopće dolazi do izražaja. I u tom svemu mediji postaje nekakav ključan faktor koji zapravo mijenja tu ulogu odgajatelja, tako da često se danas događa da roditelji, mislim da smo svi svjedoci tome i na kavama i na druženjima u kućanstvima, lakše je dati zapravo pametni telefon djetetu da ga umirimo ako je nervozno, ako pet puta pita, onda šesti put se popusti, nego da se proba peti put objasniti ili pokušati na nekakav drugi način utjecati na tu nervozu. Tako da danas su suvremeni mediji postali društvena institucija u socijalizaciji djece. Tako da sve to otvara jednu cijelu novu kategoriju pitanja, nekakvih društvenih fenomena, nekakvih problema potencijalnih za razvoj i emocionalni i mentalni i društveni novih generacija koji danas stvarno odrastaju u toj jednoj digitalnoj virtualnoj kulturi što im zapravo dosta utječe na njihove identitete praktički. U tom pogledu jako je bitno ne ići ono što se kaže na nož sad protiv tehnologije, protiv medija. Bitno je zapravo educirati se, obrazovati se i vidjeti šta mi tu možemo napraviti, koliko možemo naučiti o svemu tome kako bi mogli tu djecu odgojiti na način da ne budu tipa izolirani zato što nemaju nekakvu tehnologiju, zato što ne koriste medije, a opet da ne ode to u krivom smjeru da ih ta tehnologija obuzme. Ovdje je navedena ta jedna od knjižica Djeca i mediji koja dosta kvalitetno razrađiva tu temu obiteljskog života i medijskih sadržaja. Malo ćemo kratko samo proći kroz neke ključne korake tog priručnika. Mediji sami po sebi, da odmah i to raščistimo, tema je utjecaj, odnosno integracija tehnologije. Mediji i tehnologija nisu isti pojmovi, ali u našem nekom značenju su dosta slični, jer riječ je o tehnologiji komunikacijskoj, dakle nije sad stvar upotrebe mikrovalne ili frižidera, već pametnih mobitela, pametne tehnologije, tako da to su zapravo mediji, novine, časopisi, radio, internet, društvene mreže, razno razni medijski sadržaji, ponajviše su to danas video i fotografije i najviše se zapravo odnosi na pametne telefone koje su integracija svih ovih prethodnih vrsta medija zapravo u jedan uređaj. Ono što je bitno naglasiti bez obzira na pozitivne strane medija i tehnologije da oni djeci nisu potrebni u prvim godinama života. Dakle, mediji ne mogu zamijeniti izravnu interakciju s roditeljima i nikad ne bi smjeli biti zapravo nekakav alat za nagrađivanje ili kažnjavanje djeteta, jer to su zapravo pogrešni koraci i djecu se nikako ne bi smjelo ostavljati duže na samo sa ekranima. Naravno, pogotovo što su djeca mlađa, bebe i mala djeca imaju posebnu opasnost i zbog frekvencija, zbog nekakvih podražaja, zbog razno raznih stvari, tako da mogu dosta i štetiti zapravo njihovom razvoju. Kasnije, sa vremenom, sa nekakvom preškolskom dobi, nije loše uključivati medije u odgoj, ali na način da se zapravo kritički i da se nekako konstruktivno radi s tim medijima,
da se zapravo prati taj nekakav razvoj sposobnosti djeteta da razlikuje fikciju od stvarnosti. Pa upravo kroz medije, upravo možda kroz neke crtiće da se priča sa djecom o tim stvarima, ali ono što je ovdje navedeno na kraj, ipak su najbitniji san, vježbanje, kretanje, igra, pa tek onda zapravo neke druge stvari. Ovdje su sad navedeni i neki prijedlozi zapravo za razgovor u obitelji, koji su onako možda i na prvu se čine i banalni, ali mislim da je dobro za svakoga ko je roditelj ili ko je i baka i djeda i bilo šta, da malo promisli o tim pitanjima, u kojim situacijama koristi medije, s kim mlađa djeca u obitelji koriste medije, postoje li jasna pravila kada se i koliko mediji smiju koristiti, kada ne, kada se vaša obitelj brine o tome da su medijski sadržaji kojima su izložena djeca primjereni i najmlađim članovima, dakle kada je samo televizija upaljena možda spontano sa strane, a djeca su prisutna u prostoriji. Dosta je bitna stavka i dobnih oznaka koje su, što je također primijećeno, dosta nekako zanemarene i nesvaćene, to su one male oznake zaokružene u kantunima naših ekrana. Postoji čak i pravilnik o zaštiti maloljetnika u elektroničkim medijima, kojim se također dosta malo zna. Međutim, njega se trebaju držati sve medijske kuće, sve zapravo televizije, svi portali bi se trebali držati tog pravilnika koji uključiva te dobne oznake. Naravno, u te neprimjerene sadržaje spadaju prizori nasilja, seksualnih nekakvih scena, zastrašivanja, korištenja raznih opijata, droga i sl. Osim za filmove, te dobne oznake postoji za video igre, premda za njih dosta manje. U Hrvatskoj tipa ne postoji pravilnik za dobne igre. Za dobne ograničenja za video igre postoji samo za filmove, ali postoji jedan europski dobni sustav PEGI, koji također označava na svakoj igrici kada kupite znak i za koliku dob je ograničenje i zapravo kakvih sve sadržaja ima u toj igrici. A posebice je tu bitno obratiti pozornost na te internetske igre koje nekako prođu ispod radara. A ono što je zapravo najzanimljivije je da tipa sa internetom i pametnim telefonima ne postoje nikakva dobna ograničenja. Dakle, to je još jedan novi sektor koji je totalno u zraku i u principu na YouTube-u, koji je možda mu reći najpoznatija platforma, ne postoji nikakvo dobno ograničenje. Čak i u Hrvatskoj postoji, ali za strane firme one ne podliježu tim dobnim ograničenjima, tako da YouTube prikazuje sve i svašta, a realno s jednim klikom djeca dođu do YouTube-a. Tako da je najbitnije u kontekstu roditeljstva znati i biti prisutan kad dijete koristi tehnologiju, mobitel, koje sadržaje dijete zapravo gleda. Ovdje sad također imamo nekakve prijedloge za razgovor u obitelji. Jeste li primijetili i koristite li dobne oznake tipa za filmove? Jedno isto dosta zanimljivo drugo pitanje koje malo ljudi vjerojatno zna, jeste li znali da ta oznaka ne označava da dijete tipa sa 12 godina može gledati film ako stoji 12 zaokruženo, već to znači da taj sadržaj može biti štetan za djecu od 12 godina. Dakle, ne znači da neko sa 12 i 5 mjeseci može gledati, nego da je i dalje štetno za nekoga koji je u toj dobi ili u tom nekakvom rasponu. Koristite li tehničke alate za zaštitu, pinove, kodove? Tu su sad ponuđeni i neki linkovi, ako neko bude kasnije zainteresiran, na kojima se može informirati o ovoj temi. S druge strane, da se sam malo odmaknemo od ove uvodne nekakve negativne priče o medijima. Mediji naravno mogu imati svoje pozitivne strane, mogu podržavati nekakve slobodne aktivnosti, mogu biti mjesto za upoznavanje drugih. Danas u nekakvom tom modernom, ajmo reći, odgoju dosta se koriste kao mogućnost izražavanja kreativnosti. Tako da s djecom se dosta radi na taj način u tim nekim vrtićima koji rade po tim najnovijim programima. To se koristi u tom nekom smjeru. Također ovdje imamo sad neka pitanja vezana za gledanje filmova, vezano za zapravo upoznavanje vlastite djece, kakve interese gaje, koliko, jer u principu bilo bi dobro kada bi se u predškolskoj dobi
djetetu omogućilo već da on iskaže nekakve afinitete, da se prepozna šta bi za njega moglo biti dobro, da li neka glazba, da li neki sport, da li bavljenje nečim trećim, i lagano zapravo ne ga usmjeravati, ali davati mu nekakve mogućnosti da se bavi time čime bi se tijelo baviti. Ovdje sad dolazimo do pojma te kritičke medijske pismenosti, koja jasno ne znači da se na medije gleda kao na nešto negativno, na nešto loše, već više se smatra da bi se trebalo kritički odnositi prema medijima, odnosno biti svjestan svih ovih stvari o kojima pričamo. I zapravo djeca takav pristup mogu početi vježbati vrlo rano, već u predškolskoj dobi može se djecu upoznavati sa tim da mediji nužno nisu sami po sebi nešto dobro, da nužno ne govore istinu, da postoje nekakvi loši sadržaj, tako da tu je uvijek najbitnija ta komunikacija i razgovor sa djecom, o kojima treba zapravo pričati čitava obitelj, kako bi, kažem, svi skupa u nekakvom dosljednom modelu pokazivali pravi put za djecu. Također, bitna tema, medijska komunikacija koja je cilj zarada i oglašavanje. To je jedno također skroz zasebno područje o kojima ima stvarno puno literature. To oglašavanje je danas sve više usmjereno na djecu, a djeca naravno danas često sudjeluju u donošenju nekakvih odluka o kupnji, tako da marketingu, PR-u je najlakše udarati na djecu, da im se proizvede nekakva želja za nekim proizvodom, pa onda djeca naravno napadaju roditelje u dućanima i onda opet dolazi do kompromisa, kupuje se proizvod da se smiri situacija i tako se vrtimo u krug. Posebice šteto to prikriveno oglašavanje koje neretko koriste u dječjem svijetu sve popularni youtuberi ili poznate osobe na društvenim mrežama. To je isto također zanimljivo. Danas ima more tih influencera koji se, tobože odraslih ljudi, koji zapravo zarađuju od toga da snimaju nekakva videa za djecu i onda kroz ta videa zapravo suptilno ubacivaju nekakve reklame ili nekakva oglašavanja kako bi djeca zainteresirala se za neke proizvode. Također, postoji i mnogo digitalnih igrica koje uključuju mogućnost kupovanja. Tako da je važno da se u obitelji razgovara o oglašavanju, ali o samom pojmu novca, ali kad se dođe već u fazu da bi dijete moglo konceptualizirati zapravo što je to uopće novac i koja je njegova vrijednost. Dakle, mediji imamo kao važan i bitan, ali imamo i kao problematičan čimbenik. Današnje društvo je društvo puno ekrana, puno zapravo raznih nekakvih utjecaja. Svi mi imamo pametne telefone, scrollamo, informacije se vrte iz sekunde u sekundu. Nekad smo imali dva ekrana, danas ih stvarno imamo na desetke. Tako da autori sve više i više zapravo pričaju o nekom novom višeekranskom društvu, nekom novom informacijskom društvu koje je sve više usmjereno na tu virtualnu komunikaciju, koje zapravo gubi taj nekakav direktni lice u lice kontakt, i samim time dolazi do nekih promjena granica između vanjskog, unutarnjeg, ljudskog, neljudskog, i sve to jasno utječe na razvoj identiteta koji sve češće i sve češće postaju virtualni. Dakle, niz igrica, niz foruma, pa sve zapravo društvene mreže omogućavaju djeci danas da stvaraju nekakve avatare, to bi bili nekakvi ti virtualni identiteti, zapravo omogućavaju stvaranje neke osobe fiktivne koju oni stvaraju, ali po nekakvoj svojoj mjeri, po svom nekakvom zamišljenom nekakvoj ideji. Mogu čak i napraviti fizičku osobu tog avatara sa kosom, sa izgledom kako ih žele izgledati. Ne mora to nužno biti igrica, ali često su to nekakve video igrice. Tako da se djeca u svemu tome mogu poistovjetiti sa tim identitetom i to onda može dovesti do različitih psihičkih, zapravo emocionalnih problema. Ovdje se autor Bauman pita
zanimljiva neka pitanja koja za sad ostaju u zraku. Pomažu li eksperimentiranje vlastitog ja u virtualnom prostoru razvoj identiteta ili ga otežavaju? Postoji li rizik od tog nekog fragmentarnog šizofrenog identiteta koji je odvojen od stvarnog iskustva? Dakle, to su jedna, dosta su zanimljiva pitanja i autor naglašava kako taj virtualni totalitet nikako ne može biti adekvatna zamjena za čvrsti oblik zajednice i zajedništva koji postoji u obitelji i u nekakvoj lokalnoj zajednici, zato što se jednostavno preko tih kanala ne može doći do te spoznaje i osjećaja da postoji mi kao nekakva zajednica, već samo iluzija intimnosti i privid te iste zajednice. Što se tiče rizičnog ponašanja djece i mladih, postoje jasno niz opet istraživanja na tu temu. Eto, možda da spomenemo američki izvještaj, oni su nekako u svemu tome najposebniji. Kažu Amerikanci da je teško uopće zbrojiti koliko scena ima sa nasilnim sadržajem. Ali prema njihovim istraživanjima, dijete od 12 godina koje redovito gleda do programa na komercijalnim televizijama vidi više od 12.000 ubojstava i 100.000 drugih oblika nasilja. Dakle, dijete od 12 godina u SAD-u. Istraživanja od 70. godina su već krenila u Americi po toj temi, s obzirom da su oni malo ispred nas sa svime. Jasno utvrđuju pozitivnu, dakle, korelaciju, pozitivnu povezanost, dakle, postoji nekakav međusobni utjecaj izloženosti sadržajima nasilja i konkretnog ponašanja. Dakle, premda i postoje neki autori koji to opovrgavaju, jasno, nije nužno da će neko ko igra nasilne video igre sa nekakvim pucanjem, ubijanjem biti nasilnik ili nešto, ali postoji jasna pozitivna korelacija da je jasno veća vjerojatnost od izloženosti toga i kasnije konkretnog ponašanja, odnosno nasilničkog ponašanja. Ovdje oni sad ističu zapravo tri nekakve stavke, tri ključna učinka koje imaju odnosi televizije i nasilja. Prvi je taj da djeca i odrasli koji se dugo izlažu scenama nasilja mogu postati agresivniji i nasilju vidjeti dobro rješenje za konfliktne situacije. Druga stavka je da djeca i mladi koji dugo gledaju nasilje mogu postati neosjetljivi na stvarno nasilje koje ih okružuje, dakle postati manje zapravo empatični, manju empatiju, manje suosjećanje na patnju drugih, a viši prag tolerancije na društvenoj razini što se tiče nasilja. I treća stavka, dakle, može doći do tog sindroma nasilničkog svijeta, dakle da djeca izložena gledanju nasilja, nasilničkog ponašanja, mogu zaista doživljavati visoki stupanj nasilja i opasnosti u okruženju kojima se nalaze, dakle na toj nekoj općenitoj generalnoj društvenoj razini. Još jedna stavka, online ovisnost, koja je danas možda čak u tim sustavima prevencije ovisnosti totalno zanemarena. Mislim da jednak broj mladih ima problem sa online ovisnošću kao i sa nekim drugim porocima, odnosno poprilično i većih problema, pošto su to manje osviješteni problemi, to su problemi na kojima se malo ili nimalo radi i u principu uopće se ne znaju koje metode i kakve terapije davati zapravo toj djeci. Danas neki autori već govore o internetskim ovisnicima. Ta naravna ovisnost, kažu oni, najvjerojatnije će slijediti logiku alkoholizma, čija se zapravo prisutnost, ovisnost principija kao dio kulture življenja. Zapravo što žele autori time reći, danas je alkoholizam, ajmo reći na jedan način, poluprihvaćen, odnosno ispijanje alkohola je poluprihvaćen od strane naše kulture, ne gleda se na to negativno kao na pušenje marihuane, kao na uzimanje nekakvih drugih opojnih sredstava. Tako ista stvar i sa videoigricama, smatra se da je to nešto što je banalno, što je simpatično, što je svakodnevno. Svi smo mi igrali PlayStation, pa ono, sad je to ta neka faza života, ali sa pametnim mobitelima, sa razvojem te tehnologije, to sve više i više zapravo ide u nekom smjeru koji psiholozi već ukazuju na određen sindrom ovisnosti, internet addict disorder,
Tako da to postaje nalagano jedna dijagnoza koja će u budućnosti dosta, dosta problema zadavati roditeljima. Tako da nije tu jedino ovisnost jasno o igrama, tu su navedene i razne druge ovisnosti, ovisnost o pornografiji, o virtualnim vezama koje su također dosta zanimljiv fenomen, online kupovanje, neprestano ažuriranje informacija i slično. Sad ovdje imamo autoricu Kimberly Young koja donosi nekakvih 8 kriterija ovisnosti. I ona smatra da onaj ko se pronalazi u barem 5 od ovih 8 može se nazvati ovisnikom. Prva kategorija, prvi kriterij je taj da je subjekt potpuno zaokupljen virtualnim iskustvom. Drugi bi bio da ima potrebu sve više vremena provoditi na internetu kako bi postigao željeno uzbuđenje, dakle pitanje uzbuđenja nekakve strasti. Treća stvar, da bezuspješno pokušava kontrolirati ili prekinuti virtualno iskustvo, dakle trudi se, ali ipak ne uspijeva prekinuti ta iskustva. Osjeća uznemirenost kod pokušaja prekidanja internetske veze. Na internetu ostaje puno duže nego što je u početku predvidio. Dovodi u pitanje osobne veze, posao, studij, karijeru, dakle kad nekakve svakodnevne zapravo obaveze i ne svakodnevne nego životne obaveze krenu zapravo biti podređene tim stvarima. Sedma stvar je da skriva istinu u ovisnosti pred članovima obitelji ili pred terapeutom. I zadnji, osmi kriterij, da ulazi u virtualni prostor kako bi pobjegao od problema i liječio frustracije. Dakle, vidimo zapravo dosta tih simptoma ovisnosti kao kod nekakvih drugih opijata. Dakle, to nas sve dovodi do hitnosti odgoja za medije. Ja također dolazim iz nekakvog odgojno-obrazovnog sistema i ne tako davno sam i sam prošao kroz taj odgojno-obrazovni sistem i mislim da mi kao i sustav i roditelji kao pojedinci puno kaskamo za ovim problemima suvremenog društva, konkretno zapravo odgoja za medije, medijskog odgoja, razvoja nekakve medijske pismenosti, jer već sada su odrasle generacije i generacije djece koje su praktički od druge godine okrenute tim ekranima, tako da neka šteta je već napravljena realno. Puno bi se više trebalo ulagati u ove teme, puno bi se više trebalo raditi i u vrtićima i u osnovnim školama po ovom pitanju i puno bi više zapravo roditelji trebali se sami educirati i sami nekako uključivati u rad sa djecom po pitanju ovih tema. Tako da nije tu stvar da mi eliminiramo te medije, već moramo umanjiti potencijalne rizike od strane medija. Kažu autori, što učiniti da djeca ne upadaju u cyber nasilje? Cjelokupno medijsko zamišljanje i predstavljanje pridonosi slabljenju kontakta sa stvarnošću. Zašto je virtualni prostor mladima toliko zanimljiv? Što sve može uzrokovati uporaba sredstava koji mogu kreirati izvanredne, fantastične, magične stvari? Što učiniti da mediji budu prilika za rast, a kako eliminirati ili barem umanjiti potencijalne rizike? Naravno, tu je stvar prije svega na odgovornim osobama, roditeljima i odgajateljima, ali zapravo bi trebalo uključiti i cijeli sistem od ministarstva, od obrazovnog sustava u ovu priču. Naravno, cilj bi uvijek trebao biti osposobljavanje mladog čovjeka za samostalno korištenje medija i razvijanje tog kritičkog stava prema sadržajima kojima ti isti mediji svakodnevno nude. Ovdje imamo jedno istraživanje koje je provedeno u Zagrebu, koje su proveli Plavi telefon i Poliklinika za zaštitu djece grada Zagreba. I sad zanimljivo da naravno 95% ispitanika između 11 i 18 godina se koristi internetom, to je nekako i razumljivo samo po sebi, ali kaže 49% djece bez nadzora odraslih ili roditelja se koristi internetom, kod 2,5% djece je jedan od roditelja prisutan uvijek. A jedan dio ispitanika, 36%, zapravo više od trećine, kaže da njihove roditelje uopće ne zanima što rade na internetu. Tako da mislim da ti podaci dovoljno govore sami za sebe. Ovo je sad jedan također pregledni rad koji je zapravo
zapravo sam ga tu naveo kako bi malo sve ovo što pričamo ipak imalo neko uporište u nekakvoj znanosti, jer ovo su sad sve radovi koji su napravljeni diljem svijeta, tako da to nije samo neki naš osobni dojam ili nekako subjektivno mišljenje, to zapravo govori istraživanja, to govori struka. Ovo su sad navedeni neki pozitivni aspekti načina na koji se ta tehnologija može integrirati u odgoj. S obzirom da, evo još jedan podatak zanimljiv, od 6. do 18. godine života mladi predškolskom proćom provedu 11.000 sati, a 15.000 pred televizijom. Dakle, puno više pred televizijom nego pred školskom pročom. Ali autori ovdje navode dosta istraživanja u kojima se navodi da zapravo ta tehnologija može poboljšati dječji kognitivni razvoj, jezične vještine, društvene interakcije, može im pružiti široki pristup rasponu nekakvih materijala, tako da u principu danas više manje na fakultetima, sad već i osnovnim školama i srednjima, sve češće se koriste tableti, mobiteli, projektori, nešto, ajmo reći da je to pozitivna, u jednu ruku pozitivna stvar, u drugu opet baš i nije toliko najpozitivnija, ali to opet stvar samog nastavnika i profesora. Također, upotreba tehnologije u komunikaciji s roditeljima može poboljšati komunikaciju i suradnju, ali javljaju se nekakva etička pitanja vezana uz privatnost i zaštitu podataka. Potencijal digitalizacije je također zanimljiva stvar koja bi zapravo mogla omogućiti jednakost i demokratizaciju učenja, ali to naravno pod uvjetom da svi imaju opet jednaki pristup tim resursima, da se za sve, za svu djecu nabavi ta tehnologija. Na primjer, znam primjer osobni, sad moj rođak kreće u skrenija u prvi osnovne i sad zadatak iz matematike u radnoj bilježnici za domaći rad treba skenirati QR kod sa pametnim mobitelom da bi uopće moga sudjelovati u tom zadatku. Tako da na taj jedan način se prisiljava strane sustava i djecu i roditelje da već koriste taj mobitel, što je opet nekako kontradiktorno sa svim ovime što mi danas problematiziramo. On, na primjer, teta mu nije htjela uopće kupiti mobitel, ali sad opet se je prisiljena da ga koristi u samom njegovom školovanju. Tako da to su nekakve sad pitanja za raspravu u principu. A još jedna stvar koja je tu dosta problematična je ta ljudski kapaciteti zapravo. Većina odgajateljica ili profesora, nastavnika u školama nije uopće adekvatna, nije uopće stručna da bi sad upotrebljavala tu tehnologiju u obrazovanju. Dakle, ako imamo neke ljude koji imaju 40, 50, 60 godina, teško od njih očekivati da će sad oni naučiti korištenje nekakvih tehnologija, a kamoli još da nekim novim generacijama govore kako da ih koriste. Tako da, treba će pričekati još jedan period da stasa jedna nova generacija stručnjaka koji uopće znaju koristiti tu tehnologiju, a kamoli da onda odgajaju neke druge kako da ih koriste. Previše se mijenja, pa ne možemo pratiti. I sad, za nekakav zadnji dio ove priče, izvađeni su nekakvi savjeti za primjenu u praksi koji bi trebali biti dosta konkretni i koji bi mogli pomoći zapravo svakome ko se bavi odgojem. Uvijek i iznova se priča vraća na roditelje kao prve modele, odnosno one koje djeca slijede. I najbitnija u svemu je tome jasno njihova uključenost i prisutnost. Kaže priručnik, provodite vrijeme s djetetom, gledajte televiziju i filmove zajedno, igrajte video igre, zabavljajte se, pokažite mu sve mogućnosti medija, pokažite zanimanje za ono o čemu dijete želi razgovarati ili što vam želi pokazati. Otkrite što je djetetu zanimljivo i fascinantno, ali i što ga ne zanima. Razgovarajte i o potencijalnim neugodnim iskustvima, te o tome što bi dijete trebalo napraviti ako se sretne s nečim takvim. Tipa, lako je nešto slučajno krivo kliknuti, tako da djeca mogu
doći do nekakvih različitih uznemirujućih sadržaja, patnja druge djece, životinja, različiti bullying, siromaštvo, svađe, nasilje, pornografija. Dakle, bitno je razgovarati o tim neugodnim iskustvima koja su djeca doživjela na internetu. Nekima su neke stvari smiješne, odnosno i nekoj djeci su neke stvari smiješne, druge mogu rastužiti ili deprimirati, tako da bitno je odmah u startu iskomunicirati o čemu je riječ. O kojoj temi je riječ, o onome što dijete gleda, kako ljudi razgovaraju jedni s drugima o onome što dijete gleda, također bitno za razvoj nekakvih interakcija kasnije njihovih odnosa prema drugim ljudima, prema svojim vršnjacima, prema roditeljima. Ima li elemenata neprimjerenog jezika? Provodite vrijeme razgovarajući o zajedničkim iskustvima, što je dobro, a što nije, i razgovarajte o tome da nije sve na internetu istinito. Budite što je moguće konkretniji. Internet, novac, vrijeme, ljudski osjećaj. Mlađe su djeci teško razumljivi koncepti, tako da trebalo bi zapravo konkretizirati priču i prilagoditi se dobi djeteta, jasno. Kada odlučite da je vrijeme da dijete počne samostalno istraživati, nastavite razgovarati s njim i dopustite mu da vam pokaziva stvari. Koja pravila o korištenju medija želite uspostaviti u svome domu? To bi jasno trebala biti nekakva pažljivo osmišljena pravila uz dobno prilagođen sadržaj. Djeci olakšavaju učenje i doživljavanje pozitivnih medijskih iskustava te im omogućavaju dobar početak digitalnog života. Naučite više uslugama, sadržaju i tehnologiji i dobnim ograničenjima. Tipa mnogi digitalni uređaji i mobiteli pružaju nekakve mogućnosti koje odrasli često niti ne znaju da im pružaju. Dakle, nekakvo prilagođavanje usluga potreba njihove djece, dakle, može se istipkat na tom pametnom uređaju kako da se nekako na jedan način i ogradi, odnosno ograniči upotreba te tehnologije djeci, čak i bez našeg nadzora. Također, trebalo bi to isprobati, naravno, prije nego djeci damo. Pitanje kupnje u aplikacijama. U velikom broju igara brže se napreduje kada se troši novac. To može biti virtualni novac, samo nekakve zvjezdice ili zlatne poluge, ali to može biti isto tako i stvarni novac koji se često potroši neočekivano. Dakle, u igrama i uslugama koje se preuzimaju besplatno, korisnici često plaćaju gledanje već spomenutih video reklama koje su zapravo tu da potiču djecu na kupnju novih igara ili na davanje nekakvih osobnih podataka, što također može biti kasnije problem. Jer djeca jasno imaju problem sa shvaćanjem razlike između virtualnog i stvarnog novca, a novac je sam po sebi apstraktan. Pratite interese svog djeteta, njegove reakcije na medije, sadržaj kojim ga izlažete. Nakon zajedničkog gledanja crtića ili igranja neke igrice, razgovarajte o iskustvu koje ste imali. Postavite granice, ograničite vrijeme provedeno u korištenju medija, ponudite djeci druge mogućnosti i sadržaje kojima mogu ispuniti svoje vrijeme, te im na taj način osigurajte raznolikost iskustava. Budite oprezni i nadzirite korištenje medija djece predškolske dobi. Bilo bi dobro ponuditi djetetu na izbor nekoliko odabranih i njemu primjerenih sadržaja, bolje nego pustiti ga da sam odabire crtiće na televiziju ili internetu. Upoznajte se sa značenjem dobnih oznaka, oni su vrijedan putokaz u odabiru sadržaja. Osim dobi, prilikom procjene primjerenosti, uzmite u obzir djetetove interese, temperament, sklonosti. Dakle, ne sviđa se svakom djetetu jednaki sadržaj. Pratite interakcije koje mlađe dijete ima sa starijom braćom i sestrama, te procijenite koji su sadržaji primjereni za mlađe dijete. Dakle, često se događa kada ima više djece u kućanstvu, da onda ono najmanje dijete u principu gleda već sadržaje koji gledaju njegovi braća i sestre koji su nekoliko godina stariji, a to je opet samo po sebi problematično jer nije primjereno za njegovu dob. Potičite dijete da kritički promišlja i propituje sadržaj, započnite odmah postavljajući pitanja pri uobičajenom razgovoru. Pomognite djetetu da razlikuje stvarnost od mašte, maštu i fikciju, stvarnost od mašte. Da. Objasnite mu da situacije u crtićima nisu uvijek moguće u stvarnom životu. Naučite se i informirajte o sigurnosti na internetu. Budite model, djeca više vjeruju onome kako se ponašamo nego onome što govorimo. Osvijestite svoje navike, možda po najbitniji dio ovoga. Tu autori daju jedan isto zanimljiv primjer kako roditelji reagiraju kad im stigne poruka ili poziv na mobitel.
Kažu, pričekajte trenutak, završite razgovor s djetetom prije nego što pročitate poruku. Dogovorite obiteljska pravila o korištenju medija. Naprimjer, svi se mobilni telefoni odlažu na posebno mjesto prije spavanja. Za vrijeme jela se ne javljamo na telefon. Za vrijeme jela televizor je ugašen. Tijekom obiteljskog druženja ne provjeravamo poruke i mailove i slične stvari. Ponudite različita iskustva i sadržaje koje će dijete istraživati kroz igru. Dakle, možda se neće odmah dogoditi da će dijete se zakačiti za to nešto, ali dobro je djetetu ostaviti to na nekom vidljivom mjestu, neku slikovnicu ili nešto, pa će kasnije zapravo kad dođe do toga uvatiti se toga, ili ako vidi vas da čitate, možda će i do njega doći poruka zapravo da je knjiga poželjna stvar. I kao nekakva zadnji savjet, koristite igre zamišljanja, igre koje potiču djecu na stvaranje maštovitost, kao igranje sa različitim materijalima. Dakle, ipak bi ta nekakva mehanička igra, rad rukama, trebala biti fokus u tom nekom kontekstu i razvoj te kreativnosti i mašte na način da dijete od nekakvih drugih materijala sam smišlja svoje igrice, ne znam, od štipalica, radi nekakve likove, XY, takve stvari i primjeri. Sad nekako zaključno, danas smo nekako i brže došli do ovoga dijela. Mediji su danas postali u današnjem društvu jedna nova institucija oko koje se zapravo puno toga vrti. Ono što je najbitnije danas, veliki je novac tu u igri, tako da samim time je veliki utjecaj na samo društvo. Medijska pismenost bi bila možda najbitniji zaključak ove naše prezentacije kao nekakav skup vještina koje nam omogućavaju da analiziramo i propitujemo sadržaje kojima smo izloženi te procjenjujemo njihovu točnost i pouzdanost izvora. Takav pristup zahtjeva i podržava radoznalost, kreativnost, kritičko mišljenje i stalno propitivanje koje otvara nove prozore u svijet. Obitelj je jasno mjesto gdje se odlučuje s kojim će medijima dijete doći doticaj i kakvu će važnost mediji imati u djetetovom svakodnevnom životu. Tu je jasno bitno uspostaviti jedan prostor sigurnosti, ali prije svega bitno je biti prisutan. Dakle, bitno je biti uključen, bitno je nadzirati, bitno je zapravo strukturirati ne samo korištenje medija, bitno je strukturirati djetetov svaki dan. Pratiti na djetetov kad ima 5 godina, bitno je biti uključen i kad je osnovna škola, bitno je biti uključen i kad je srednja škola. Tako da se ne može dogoditi zapravo da su djeca bez kontrole i bez nadzora u svome tome. Ako ima pitanja, nema baš, ali malo prije ste govorili o uključivanju djece u taj digitalni način školovanja. Najbolji primjer, ja sam baka, ona je mama. Kad je bio COVID, naša djeca su ovdje u osnovnoj školi u Vodicama, svi dobili tablete. Od škole? Od škole, a niko nikad nije koristio. A upravo radi toga što ni sami nastavnici nisu bili dovoljno educirani da bi uključili djecu u to i zbog toga ovo što se govorili. To je problem. To je za nas bilo ono. Oni su to dobili prije korone. To je kao škola za život. I oni su svi dobili tableti da bi sa tim tabletom radili na satu. Da. A te tablete su došle u biti tek u funkciju kad je došla korona i kad su morali od kuće raditi. Da ništa drugo to nije bilo. Jer ne znaju ni oni kako će oni ovisi, to. Ovisi od toga koliko neko želi naučiti. Ja sam inače patronažna sestra. I kad, a u mirovini sam već 5 godina. Kako su moje pacijentice, mlade mame, sve više se služile internetom, tako sam i ja morala gurati i pratiti da znam šta mogu reći i stav zauzeti. A vrlo teško je bilo kome progurati to, vi se morate učiti. I to ne u našoj dobi, nego već od vaše dobi. Da. Jer najjednostavnije je dati
tabletu, u mobitel, pa ajde igra igrice da imam ja mir, jer moram nešto drugo napraviti. No. I to je ono što se mi moramo odgojiti, da djetetu to ne da. No. No. A nema ko ne daje. A nema ko ne daje. Pametno dijete zna mobitel. Je. Ne, to se dira, kako znam. Moje dijete je srednja kćer i posvojila troje djece. I sad ova starija je već imala 6 godina kad su, 5-6 godina kad su ovi mali došli. I kako smo mi bili okupirani tim malim, jer su isto vrijeme njih dvoje došli, ja vidim aplikacije, nekakve prije nisam imala. Ja kažem zetu i kćeri, kako meni je Marta nešto instalirala na mobitel. Mo kaže za taman posla, Jelica, da ona ima 6 godina, niče ona to zna. I kaže mala meni, nakon nekog vremena, znaš baka, vi se niste sa mnom bavili i ja sam tebi instalirala igrice na mobitel. I to je to. Mi ne znamo šta djeca znaju, samo oni su skroz u toku sa svim. Kako oni samo sa tim svojim prstićima. Čudo. Čudo, baš. Dobro, oni su njima sad uveli informatiku od prvog osnovne, to je sad... Jesu, uveli su, ma, upravo što je bilo, meni je ovo vaše, u svakom slučaju, hvala, bilo je super i poučno je bitno upravo to, što je, što trebalo bi mi, ja sam samo sad baka, moja su dica, unučar, reci veliki, ali prvo što je rekla Jelica, moramo naučiti mi razlučiti ono dobro što nudi. Da. Internet, digitalizacija općenito, pametni telefoni, od onoga lošeg. Da bi mi mogli znat, kontrolirati. Često ljudi odmah to... Često ljudi to odmah otpišu kao nešto loše, pa onda samim tim opet ništa se ne dobije. Mene to ne zanima, ali je vrlo važno da znaš, pogotovo kad živiš u obitelji gdje su različite generacije, jeli? Pa on ako ne smije kod matere, znači na ideja doli, ko babe, pa ću moći. To se često događa. Ali to se sigurno često događa. Ono što ne mogu ko mama, ne mogu doli, ko babe, baba i tako ništa ne znam. U tom smislu.